Lijepi pozdrav svima. U nekoliko rečenica želim vam predstaviti jedan odličan proizvod koji i sama koristim tijekom treninga, a riječ je o Carnitin drinku. Ovaj napitak će vam sigurno pomoći u sagorijevanju potkožnog masnog tkiva te vas opskrbiti energijom i tekućinom koju ste izgubili tijekom tjelovježbe. Ovaj energetski napitak bogat je B3 vitaminom i taurinom što vam pomaže da se bolje koncentrirate tijekom treninga, ali i da imate bolju koordinaciju pokreta. I naravno ono što je iznimno važno za dame, da nema šećera i ugljikohidrata. Carnitin drink možete naći u više okusa, bez kofeina i sa kofeinom koji će pospješiti aktivaciju centralnog živčanog sustava, ali i vašu probavu. I za kraj znate što vam je činiti, uzmite bocu u ruke, počnite konzumirati napitak pola sata prije treninga, završite s napitkom nakon treninga ili unutar 24 sata. To je to. Vidimo se, bok. Pusa.